Kako radi digitalni električni pločasti konvektor? Pogledajmo najprije kako se grijalica uključuje. Grijalicu spojite na utičnicu. Za izbjegavanje rizika od strujnog udara obavezno koristite utičnicu sa uzemljenjem. Prekidač koji se nalazi sa desne strane grijalice podesite u poziciju uključeno, to jest pritisnite na dio na kojem piše 1. Nakon toga pritisnite 2 sekunde na gumb za uključiti i isključiti na ekranu. Vaša grijalica je uključena. Brojke koje se pojave na ekranu pokazuju trenutnu temperaturu prostorije. Na našem primjeru sobna temperatura je 22 stepena. Ukoliko sobnu temperaturu sa 22 stepena želite povećati na 24 stepena, potrebno je uraditi sljedeće. Tipku plus na ekranu držite pritisnutu sve dok se ne pojavi broj 24. Kada se pojavi broj 24, sklonite prst sa ekrana. Ne treba zaboraviti da će se nakon procesa podešavanja vrijednosti koje se nalazi na grijalici ponovo pokazati sobnu temperaturu. Nakon toga vaša grijalica će punom snagom nastaviti sa procesom grijanja sve dok sobna temperatura ne dostigne vrijednosti 24 stepena. Da vaša grijalica radi punom snagom možete shvatiti i na osnovu toga što će 4 LED lampice koje se nalaze ispod ekrana biti upaljene. Nakon što sobna temperatura dostigne 24 stepena, ove LED lampice će se redom gasiti. Kada se sve LED lampice ugase, znači da je vaša grijalica postigla željenu sobnu temperaturu i zaustavljen je proces grijanja. Slika pametne potrošnje energije. Ovo je odlika uštede energije koja Viago konvektor grijalice čini jedinstvenim. Nakon toga grijalica će održavati konstantnu sobnu temperaturu od 24 stepena. Ukoliko otvorite vrata ili prozor, sobna temperatura će početi da opada i kao rezultat toga LED lampice će se ponovo upaliti. Ukoliko želite da se uveče, prije nego se vratite sa posla, grijalica uključi i sobu zagrije na podešenu temperaturu, u tom slučaju potrebno je da slijedite sljedeće korake. Kao prvo, kada je grijalica uključena, uz pomoć tipki plus ili minus podesite željnu stepen temperaturi. Naprimjer, neka željna temperatura bude 24 stepena. Nakon toga grijalicu isključite na indikatorskoj ploči. Međutim, uvjerite se da je prekidač za uključiti i isključiti u uključenom stanju. Prstom pritisnite na gumb za odlaganje vremena uključena grijalica i na ekranu podesite broj koji označava vrijeme u kojem želite da se vaša grijalica aktivira. Ovaj broj se maksimalno podešava od 48 sati nakon čega se ponovo vraća na nulu. To znači da vašu grijalicu možete maksimalno programirati do 2 dana. Kada se upali zelena lampica, znači da je program aktiviran. Ovu osobinu možete koristiti iako se želite probuditi u toploj sobi. Može se staviti slika osobe koja se sretno budi iz kreveta. Ako želite da poništite program, dovoljno je da ponovo uključite grijalicu. Ukoliko želite da se grijalica koja je uključena isključi nakon određenog vremena, potrebno je da uradite sljedeće. Kada se grijalica nalazi u uključenom stanju, pritisnite na gumb za odlaganje isključenja grijalice. Ovaj broj će porasti do 8 i nakon toga će se vratiti na nulu, znači da vašu grijalicu možete programirati maksimalno do 8 sati. Naprimjer, ako želite da se grijalica isključi nakon 4 sata, pritisnite na gumb za odlaganje, potisnite i na 4 i sklonite prst. Vaša grijalica će se isključiti nakon 4 sata. Lampice na ekranu privlače pažnju vaše djece i igrajući se sa gumpovima poremetili su postavke grijalice. Ono što treba da uradite u tom slučaju je jednostavno. U trajanju od 3 sekunde kontinuirano pritisnite na gumb na kojem se nalazi znak za zaključavanje. Nakon što se na ekranu pojavi slovo L i O, svi gumpovi će biti zaključani. Ukoliko želite da otključate gumpove, pritisnite na gumb za zaključavanje u trajanju od 3 sekunde. Na ekranu će se pojaviti slovo U i L i gumpovi će ponovo biti aktivirani za upotrebu. Viago konvektor je najučinkovitija i najzdravija vrsta električnih grijalica. Ne gori prašinu i ne suši zrak.
zahvaljujući niskoj temperaturi površine i zaštiti za djecu omogućava sigurno zagrijavanje. Može se montirati na zid, mogućnost programiranja automatskog uključenja i isključenja, tiho, bez mirisa i na brz način zagrijeva svaku vrstu prostora. Fiksiranjem sobne temperature pruža ugođaj na najvišem nivou. Pametna električna grijalica Vigo Convector. Konstantna temperatura za vaš užitak u konfornoj toplini. Vigo, Vigo, Vigo.